na adventu u Ljubuškom ova večer četvrtka 14.12. rezervirana je za, kako kažu, medare i maslinare. Evo, razgovarat ćemo s Marijofilom Rupšićem, predsjednikom udruge Kadulja ovdje u Ljubuškom. Proteklih godina mogli smo čuti problemi s vremenom, sušom, ispašom. Izgleda da će ove godine biti dobra godina. Evo, pozdravljam sve slušatelje Radija Ljubuškog. Ovu godinu možemo ocijeniti vrlo dobar. Malo je bilo hladno proljeće, a ovo ostalo, paše su dale svoj doprinos i kao pčelari možemo biti relativno zadovoljni sa ovom godinom, za razliku od prošle dvije godine kada smo imali vrlo loše pašne uvjete i klimatske pogode. Spominjalo se Herceg-Bosanska županija, jesu riješeni problemi s ispašom? Problemi sa pašarinom Herceg-Bosanskoj županiji više smo dosadili svakome, ali jednostavno idu sporijim puževim korakom. Evo, od nekih dana imamo informaciju da postoji prijedlog zakona o pčelarstvu prema parlamentu, pa ćemo vidjeti način kojim pravcem ćemo krenuti. Ono što je bitno za nas, Kadlju, udrugu pčelara Kadlju Ljubuški, je da su svi naši prijedlozi uvaženi, hajmo reći, u 90%. Ono što smo tražili, koliko ćemo uspjeti naći to završiti, finalizirati, od nas ne ovisi, inicijativa postoji, ali imamo i ovaj dio koji znači moraju institucije odraditi. Evo, kaže, bit će vrlo dobra godina. Kakva je kvaliteta meda? Pa evo, prema ocjenjivanjima koja se dešavala u okolini našoj, dakle, imamo zlata, imamo ovih srebrnih medalja, znači većina rezultata je bila zadovoljavajuća i možemo reći da smo zadovoljni s ocjenom i kvalitetom meda, kao što možemo čas vidjeti na sajmu u sklopu Ljubuškog adventa. Dakle, naša udruga je predstavila par izlagača i može se degustirati, znači, med je po našim kriterijima vrhunske kakvoće. E sad, dokle se došlo u borbi sa nelojalnom konkurencijom, s patvorenim medom kojeg ima na svakom koraku? Evo, baš juče smo imali priliku u Sarajevu biti vanjsko-trgovinskoj komori na okruglom stolu s predstavnicima inspekcije, s predstavnicima Ministarstva poljoprivrede u novom sazivu i sa predsjednicima Saveza udruženja Federacije Bosne i Hercegovine i RS-a. Inspekcija je na terenu, na njihov rad ne možemo utjecati, ali činjenica je da na tržištu postoje određena mjesta, određeni tokovi meda koji je loše kakvoće i koji se nažalost pokušava plasirati kao naš hercegovački med. Znači, ide, bez obzira što je polako, za nadati se da će tu stati na kraju. Pa, koliko bude u našoj moći, nastojat ćemo i svim sredstvima, evo, reagiramo na sve institucije s kojima smo u suradnji, da se pokuša uvesti reda na tržištu, ali ne možemo mi sada, to je malo prevelik zaloga i prevelike su igrači u tom svemu. Puno uspjeha i hvala lijepa. Hvala i vama. Evo, ispred udruge pčelara Kadlja Ljubuški, svim članovima, svim stanovnicima grada Ljubuškoga i gradskom poglavarstvu želimo sretne božićne blagdane i uspješnu novu godinu. Sudeć po dobrom raspoloženju, pod šatorovi, kod šatora, kako kod medara, tako i kod maslinara, godina bi se mogla nazvati dobrom. Evo, tajnik udruge maslinara ovdje u Ljubuškom, Tomislav Pavlović. Pa Tomo, kakva je situacija? Dobro večer, pozdrav slušateljima Radija Ljubuškog. Pa evo, ovo je maslinarska godina sigurno dobra, opet ovisno od mikrolokacije do mikrolokacije, ali kad sve zbrojimo i oduzmemo, jedna prosječna, odnosno dobra maslinarska godina. Evo, znamo, godinama unazad hercegovačko maslovo ulje postiže dobre rezultate i na sajmovima i uglavnom slovi kao vrlo dobro ulje. Tako je, to je već dokazano, već zadnjih par godina. Mi svoja ulja šaljemo na razne manifestacije, i domaće, i inozemne. Evo, već ovaj vikend smo u Vodicama na danima mladog maslinovog ulja u Dalmaciji, gdje očekujemo opet, naravno, mnogo zlatnih medalja za ljubuške maslinare. Sve više ljudi koji se odlučuju za tu kulturu iz godine u godinu, koliko otprilike udruga broji članova i koliki broj otprilike maslina trenutno ima na području grada Ljubuškog. Tako je, pa evo, udruga maslinara Ljubuški osnova 2018. godine i tada je bila jedina takva udruga na nivou države. Nakon toga došla je ta nesretna korona koja nas je malo usporila, ali evo, ponovno smo krenuli sa našim aktivnostima.
A što se tiče nasada maslina, Ljubuška općina ima otprilike oko 150 hektara pod maslama i svaki danom se ta cifra povećava. Ja, jako je bitan priliko sadnje i izbor maslina. Tako je, tako je. Najbitnije je odabrati dobru mikrolokaciju. Ja opet kažem, najbolje se posavjetovati sa stručnjacima, jer bez toga nema sigurno uroda i zato imamo. Evo, tu su stručni kadrovi i u Zavodu za poljoprivredu Županije Zapadna Hercegovačka i u Agrometeranskom federalnom institutu, tako da ljudi se mogu komotno javiti tako i pitati za sve savjete. Maslinari, medari i na koncu vinogradari, ima i koji su se bave jednim sa dvoje. To je i budućnost Ljubuške, ajmo reći, poljoprivrede uz one kulture u zapadnom dijelu, kropire, paradajz, ovo, i usko surađujete kao udruge. Tako je, tako je. Mi na svim manifestacijama pratimo jedni druge i trudimo se da brendiramo te naše proizvode i da budemo u samom vrhu po našim proizvodima. Znači, za maslinare dolaze i još bolji dan, iako ova godina bila dobra. Pa je, nadamo se još boljim i svjetlijim vremenima što se tiče maslina. Puno uspjeha i hvala lijepo. Hvala vama.